Tema današnjega videa je obrada slika, umetanje animacija i umetanje zvukovnih datoteka u prezentaciju. Kada smo u prezentaciju dodali slike, valja ih obraditi. Kliknut ćemo na sliku. Automatski se otvara nova kontekstna kartica oblikovanje u kojoj se nalaze svi alati za obradu slike. Možemo ukloniti pozadinu, možemo raditi razne ispravke, podešavati svjetlinu i kontrast, možemo promijeniti boje, nijanse boja, možemo dodati razne umjetničke efekte, možemo sažeti, odnosno komprimirati sliku, što je pogodno kada datoteke šaljemo internetom. Možemo promijeniti, vratiti izvornu sliku i sve te naredbe nalaze se u grupi prilagodba. Grupa stilovi slike nudi razne ponuđene gotove stilove, jednostavan okvir bijelo, možemo izabrati jednostavan okvir crno, možemo birati neke ovalne oblike i naravno proširiti paletu raznih stilova. Slici možemo dodati obrup, odgovarajuće boje, zatim možemo promijeniti širinu obruba, možemo dodati razne efekte. Klikom na strelicu otvara se padajući izbornik, osvrnut ću se na unaprijed postavi i birati postava 4. Dovoljno je pokazati na postavu i primijetiti na slici, na slajdu promjenu. Slika dobiva sjenu. Postava 12 mijenja sliku tako što je ukošuje i dodaje sjenu. Slici možemo promijeniti izgled. Kada imamo zahtjev da trebamo imenovati slike, naravno svaka slika mora biti imenovana, obrojčana i naveden izvor odakle je preuzeta. Pa mogu birati opisi slika, postoji više varijanata, vrpce sa slikama, mogu odabrati okomiti popis slika, mogu odabrati za obilaženje različite formate. U grupi razmještaj osvrnut ću se na karticu, odnosno naredbu rotiraj, gdje možemo rotirati sliku u desno, rotirati u lijevo za 90 stupnjeva i naravno zrcaliti okomito i zrcaliti vodoravno. Primijetite kada je isključeno zrcaljenje, ptica gleda u desnu stranu, kad uključimo zrcaljenje, pogled slike usmjeren je u lijevo. Slikama možemo i mijenjati veličinu i to ručno. Klikom na naredbu obreži, biram alat obreži, slika tada dobiva posebne hvataljke sa strane po rubovima i povlačenjem hvataljke mogu smanjiti, rezati sliku na zadanu veličinu. Ako je unaprijed definirana veličina, točno u centimetar ili milimetar, onda je jednostavnije upisati u dijaloški okvir njezinu visinu i upisati njezinu širinu. Prezentacija će izgledati atraktivnije ako neke objekte animiramo. Animacija započinje označavanjem objekta i klikom na karticu animacije, gdje se otvara cijela paleta animacija koje možemo primijeniti. U grupi animacija nalaze se sve PowerPointove animacije, one su sortirane, odnosno uređene po grupama kao ulazne animacije, kao naglašavanje objekta na slajdu i kao izlazne animacije. Nudi se još i putovi kretanja gdje sami crtamo, možemo nacrtati neke putanje kretanja objekta na slajdu. Ovo su unaprijed definirani, a možemo i sami klikom na prilagođeni put nacrtati putanju objekta. I naravno dolje imamo i dodatne efekte. Ovoj slici dodat ću jednu animaciju, širenje, stiskanje. Da je slika animirana vidjet ću po brojci s lijeve strane, isto tako u navigacijskom oknu na slajdu je ovaj specifičan znak koji
ukazuje na to da na slajdu postoji animacija. Ako na objekt želim dodati više animacija na isti objekt, tada ću kliknuti na dodaj animaciju, ovaj simbol, i odabrati vrstu animacije. U grupi tempiranje mogu odrediti kako će započeti animacija, da li na klik, da li s prethodnim, da li poslije prethodnog, i naravno definirati trajanje animacije. Možemo mijenjati redoslijed ako imamo više animacija na slajdu klikom na strelice. Kada želimo sami nacrtati neku putanju objekta, dakle animirati ga, to je prikazano u ovome primjeru gdje je animirana slika skatera i posebno je animiran skate. Za skatera je odabrana animacija luk na dolje u trajanju od 2 sekunde. Isto tako za skate je odabrana animacija luk na dolje u trajanju od 2 sekunde, s time da je skateu dodana još jedna animacija, a to je okretanje u trajanju od pola sekunde. Klikom na reproduciraj, odnosno klikom na predpregled, mogu vidjeti kako izgleda ta animacija. Kliknut ću na reproduciraj. Ako nismo zadovoljni s animacijom, možemo kliknuti na strelicu i animaciju ukloniti. Objektima u PowerPointu možemo pridodati i zvuk. Zvuk se može dodati kartici umetanje u grupi medijski sadržaji. Zadnja ikona zvuk, klikom na strelicu otvara se padajući izbornik i PowerPoint nam nudi zvuk iz datoteke, iz audio isječka, odnosno možemo i sami nasnimiti nekakav zvuk i pridodati objektu. U ovoj slici dodat ću zvuk iz datoteke. Biram jedno glasanje, zvučnu WAV datoteku. Kliknut ću na umetni i zvučna datoteka je pridodana objektu. To je vidljivo iz ove ikone zvučnika i otvara se mala kontrolna alatna traka. Prvi gumbić pokreni, zaustavi. Ovdje pratimo trajanje zvučne datoteke, pomak unaprijed ili unatrag i zvučnik koji mogu povećavati odnosno smanjivati jačinu zvuka. Klikom na pokreni možemo odslušati animaciju. Naravno, kontrola zvuka ne mora biti na samome objektu, možemo pomaknuti ikonu negdje sa strane gdje nam odgovara. U PowerPointu se najčešće koriste 3 vrste zvučnih datoteka, to su MP3, WAV i VMA. Ova slika umetnuta je iz organizatora isječaka, pa ću toj slici dodati, umetnuti i nekakav zvuk iz audio isječaka, i to konkretno mogu odabrati ovdje Moržev zov. Kliknut ću na strelicu, umetanje, umetnuta je zvučna datoteka, možemo odslušati, pomaknuti ikonu zvučne datoteke na mjesto koje nam najviše odgovara. Naravno, možemo i sami
nasnimiti zvuk klikom na ikonu zvuka i snimanje zvuka. Otvara se jedan dijaloški okvir gdje kliknemo na ikonu za snimanje. Dobrodošli u PowerPoint. Zaustavljam snimanje i klikom na reproduciraj možemo odslušati. Dobrodošli u PowerPoint. I ako smo zadovoljni sa tom animacijom, možemo je pridodati slajdu. Ako ne želimo, naravno možemo je delete, izbrisati. Poželjna sugestija jest da u uporabi animacijskih i zvukovnih sadržaja u prezentacijama valja biti odmjeren.